Dobar dan, poštovani gledaoci. Pred nama je nekoliko dana nestabilnog vremena, unutar kojeg će se razmjenjivati razdoblja pljuskova i sunca, no kratkotrajno osvježenje završit će već za vikend. U istočnoj i centralnoj Bosni sutra vrijeme neće biti stabilno. Postoje šanse za kratkotrajna sunčana razdoblja, ali uglavnom će biti pljuskova koji će biti praćeni grmljavinom. Ostaje i dalje sparno. Dnevne temperature će se kretati između 28 i 30 stepeni. U Sembiriji i Posavini nešto više sunčanog vremena. Puhaće slab zapadni i jugozapadni vjetar. Ostaje i dalje sparno i vruće uz temperature do 29 u gotovo svim gradovima. Za stepen toplije bi moglo biti samo u Bijeljini. Na zapadu i sjeverozapadu promjenjivo. U prvom dijelu dana se očekuje sunčano, dok će prema kraju dana doći do porasta sporadične naoblake koja će donijeti kišu. Prema tome, kiša bi mogla biti pljuskovitog karaktera, lokalno i obilnija. Maksimalna dnevna 29 stepeni. Nestabilno i u Hercegovini. Većinom kišovito i sparno uz zapadni i jugozapadni vjetar. Samo bi u Neumu moglo biti pretežno sunčano. Poslije podne će zapuhati umjerena bura, dok će temperatura tu iznositi 29. U ostatku gradova ona će se kretati između 24 i 33 stepena. U Hrvatskoj sutra većinom pretežno sunčano do umjereno oblačno. Zatim slijede izraženije padavine. U Srbiji također sutra sunčano i sparno. Blago rashlađenje stiže od utorka. Nestabilno vrijeme je već zahvatilo većinu gradova ostatka regije. Stabilno će sutra ostati samo u Skoplju. Toliko o vremenu. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz program OBN televizije.